čitanje članka iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. srpnja 1911. sa naslovom Vođen Božim okom. Ključni tekst: Okom ću te svojim usmjeravati. Psalam 32, 8. stih. Oko je jedan od najvažnijih organa u tijelu kojim se izražavaju osjećaji. Na ovaj način obično se izražavaju ljutnja ili zadovoljstvo. Jedna misao koju možemo uzeti iz teksta je da netko može biti toliko željan vršenja božanske volje, da će stalno biti na oprezu da ugodi, baš kao što je poslušno dijete, budno da izvrši volju roditelja. Bi gledalo u oči roditelja, ne čekajući štap. Stoga bi sva Božja draga djeca od crkve trebala tražiti od Isusa izraz očeve volje u vezi s njima. Oni gledaju na Isusa kao na usavršitelja svoje vjere i onoga koji će biti njen dovršitelj. Gledaju na njega kao na velikog savjetnika i vodiča života. Kako ponekad pjevamo, o neka se nijedan oblak rođen na zemlji ne pojavi da te sakrije od očiju sluge tvoga. Druga je misao da kao što je oko simbol mudrosti, tako Bog sve vodi u mudrosti. On se brine da njegova djeca dobiju potreban savjet, potrebnu pomoć. Budući da je on sve mudri, ništa ne može izbjeći njegovoj pažnji. Još jedna misao je da dok prepoznajemo božansku namjeru, božansku volju, božansko djelovanje te volje, vidimo da u sadašnjem vremenu Bog ne pokušava spasiti svijet, već samo pozvane, izabrane, koji su poslušni u žrtvi. Svi koji su od prvorođenih trebali bi nastojati slijediti isti put kao Bog, biti suradnici s njim. Oni ne bi trebali imati svoju volju, nego vršiti volju očevu. Jedna od najvažnijih lekcija koju duhovni Izraelac treba naučiti jest tražiti od Gospodina vodstvo u svim životnim poslovima. Nikada ne pokušavati ni u kakvom pothvatu, bilo materijalnom ili duhovnom, a da ne nastoji zapaziti Gospodnju volju u vezi s tim. Marširamo prema većem Kananu i znamo da su nam potrebna druga iskustva i da ih moramo doživjeti prije nego što možemo naslijediti obećanja. Pouka za nas je brza i temeljita poslušnost Gospodinovim uputama bez mrmljanja, s radošću. A to se može očekivati samo od strane onih koji su naučili lekcije koje su im prethodno dane, a prije svega lekciju vjere. Povjerenje u Gospodnju moć i dobrotu i vjernost. Čitali smo članak iz izdanja Sionske stražarske kule od 15. srpnja 1911.